Osnove gregorijanskog pjevanja, godina druga, zimski ljetni semestar, jedan sat. Gregorijansko pjevanje je definicija osobine nastanaka gregorijanskog pjevanja, nastanak pneumatskog notnog pisma, splitski sakramentar 12. stoljeće, skriptorijum i benediktinci u Hrvatskoj, razvitak notnog pisma, Guido Izarec, Papa Gregor Veliki, rimska skola kantorum, procvat gregorijanskog pjevanja, rimsko-karolinska obnova, sekvence, posljednice, tropi, versus i pad i obnova gregorijanskog pjevanja, pneumatsko notno pismo vatikanskih izdanja, pojedinačne neume, neume od 2, 3, 4 note, crtovlje, ključevi, kromatski znakovi u gregorijanskom pjevanju, stanke, asteriskus, vježbe pjevanja, gregorijanskih napjeva iz Liber Cantualis. Cilj predmeta je upoznati studente s bogatom liturgijskom tradicijom gregorijanskog pjevanja koje je nastalo u rimskom boginjoslužju. Kao baštinici zapadnog boginjoslužja rimskog obreda, studenti trebaju usvojiti temelje gregorijanskog pjevanja koje je između svih crkvenih pjevanja primjereno rimskom boginjoslužju, te zauzima prvo mjesto CC116. Literatura Šime Marović, mali glazbeni leksikon, skripta nadbiskupsko sjemenište Split, godine gospodnje 1997. 3. M. Martinjak, gregorijansko pjevanje, Hrvatsko društvo crkvenih glazbenika, Zagreb, leta gospodnje 1997. Crkvena glazba, priručnik za boginjoslovna učilišta, Zagreb, godine gospodnje 1988. Sveta Cecilija, časopis za duhovnu glazbu, nakladnik Hrvatskog katoličkog društva Svetog Jeronima, Zagreb.